Doktorica Mirjana Radan, suspecijalist fetalne medicine i opstetricije, održala je predavanje Zamjensko majčinstvo, izazovi moderne reprodukcije i predstavila svoju knjigu Zamjensko majčinstvo u četvrtak 10. siječnja u dvorani Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Splitu. Zamjensko majčinstvo kao takvo predstavlja najsloženiji medicinsko-socijalno-pravni oblik ljudskog zanošenja. On je zapravo jako moderan, koristi se metodama pomognute oplodnje, IVF metodom, in vitro fertilizacija, ono poznato metode zanošenja u laboratoriju. I to je jedan oblik ljudske reprodukcije koji se događa na komercijalan način, znači usluge se plaćaju, naplaćuju, potpisuje se ugovor, a ono što je najvažnije u svemu tomu napomenuti je da je žena koja se bavi zamjenskim majčinstvom, znači zamjenska majka, surogatna majka, žena objekt, inkubator, instrumentalizirana je i na kraju jako iskorištena. Doktorica Radan poticaj za knjigu dobila je od svojih studenata s kojima je provodila istraživanja starih i novih bioetičkih stavova. Htjeli su vidjeti kakvi su uplivi negativnih utjecaja na ljudsku reprodukciju. Raščistimo jedno. Dijete je uvijek dar. Bez obzira kojim načinom je došlo na svijet, dijete je neupitno. Dijete je dar. Upitne su metode, upitan je način dolaska do djeteta, upitne su ovlasti, samo prisvojena prava, znači tko je mene ovlastio, tko je meni dao vlast da mogu upravljati ljudskim životima tako da dizajniram djecu, da određujem koju boju očiju će imati, kakve sposobnosti intelektualne, da ih zamrzavam, da radim selektivni fetocit, embrionalnu redukciju, ako primjerice roditelji hoće jedno dijete, a zakonima genetike se u majčinoj utrobi trudnoća podijeli, pa imamo blizanačku trudnoću. Dakle, postavljam često pitanja tko je mene ovlastio, tko je ikog u ovoj državi ili bilo gdje na svijetu ovlastio da uzimam u ruke onu moć koju ne mogu imati, jer nisam život stvorila, dala, ne mogu ga niti uzeti. Mogu samo posredovati zdrav tijek prenošenja života. A to znači očuvanje zdravlja, očuvanje života, ali i očuvanje dostojanstva prenošenja ljudskog života. A to znači dostojanstva žene, majke, oca, djeteta, cijele obitelji. U svom predstavljanju doktorica je govorila o uzrocima i posljedicama surogatstva, a spomenula je da takvih slučajeva ima i u Hrvatskoj, iako ovo pitanje još uvijek zakonski nije uređeno. Civilni zakon imaju smisla ako poštuju naravni zakon, a utemeljenje naravno zakona svi znamo je u vječnom zakonu, a vječni zakonodavac je onaj koji je čovjeka iz ništavila pozvao u život. Zaključila je da je svako ljudsko biće originalno i neuništivo remek djelo, koje jednom začeto živi vječno zbog svoje nerazorive duhovne sastavnice. Kad se bavite medicinom, osobito ginekologijom, reproduktivnom strukom, ona je puna pitanja, izazova, dvojbi. Vjera svakako je svjetlo koje pomaže. Knjigu je uz autoricu predstavio profesor dr. Mario Volarević, a program je moderirao profesor dr. Ante Mateljan. Predstavljanje knjige pjesmom je uveličao Komorni zbor bogoslova. Kraji se obitelji, majko Božjeg sina, zaštitom.